Nalazimo se u Gorskom kotaru, u mjestu Lič. Na ovoj lokaciji sklonište postoji već točno 10 godina. U sklonište dolaze životinje koje se nalaze na javnoj površini gradova i općina s kojima mi imamo sklopljen ugovor o zbrinjavanju takvih životinja. Uvijek je veći postotak dolaska, ali zahvaljujući tome što smo mi tu već 10 godina na ovoj lokaciji, zahvaljujući tome što stvarno radimo dosta sa djecom u školama, na edukaciji djece, radimo na edukaciji i odraslih. Mediji isto tako donekle pomažu svemu tome. Ambulanta je tu kako za naše pse, tako i za mještane okolnih naselja koji se nalaze oko nas. Znači i za vanjskog pacijenta i za naše pse koji se nalaze u skloništu. Najviše nam treba udomitelja. A drugo je, ako neko želi šetati, ako neko voli boraviti u prirodi, sam je ili je sa djecom, pa mu želi još taj svoj boravak malo oplemeniti, onda mogu doći kod nas, uzmu pasića, prođu, prošetati, vrate se, dobro njima, dobro psu. Tako da na taj način imamo i puno šetača koji dolaze vikendom i jednostavno sigurno jedno 10, 15, 20 pasa se iššeta uz pomoć tih naših prijatelja, skloništa Liča koji nam dolaze konstantno. Prije mjesec dana sam došla u ovo sklonište tražeći jednog psića, jednog štene za udomit i onda sam prvi put vidjela Maru s njenih 8 braća i sestara i odmah sam joj izabrala. Malo se je bila prehladila pa je morala ostati malo duže ovdje u azilu i danas Mara i ja nakon cijelog liječenja idemo kući.